Još jedno junsko jutro je osvanulo, ali ne bilo kakvo. Danas je Bajram. Mirisi hrane se šire kuhinjom, a na stolu već čekaju bajramski deserti, spremni da obraduju i velike i male. Već sam u kuhinji. Pripremam jedan skroman, ali od srca spremljen bajramski ručak za nas i za naše drage goste. Ove godine naša bajramska tradicija izgleda malo drugačija. Ne idemo kao ranije u posjet roditeljima. Umjesto toga, oni dolaze kod nas, a u narednim danima Bajrama mi ćemo biti njihovi gosti. Život nas vodi svojim putem, porodice rastu, obaveze se gomilaju, vrijeme leti i nekad ne možemo baš sve kao što smo navikli, ali porodica zna da smo svi tu jedni za druge, jer ko će ako ne porodica razumjeti, pričekati, doći i pomoći. Zato kada vam život promijeni planove, ne ljutite se, prilagodite se i budite sretni, jer to što možete da provedete praznik sa svojima, makar i u izmijenjenom rasporedu, to je već veliko bogatstvo. Mnogi širom svijeta danas nemaju tu priliku. Mnogi su svoje najmilije izgubili, zato čuvajmo ono što imamo. Zagrlimo bližnje, zahvalimo na svakom osmijehu, na svakom Bajram Šerif Mubarek Olsun koji izgovorimo i čujemo. Jer na kraju nije važno gdje smo, ni kako tačno slavimo. Važno je da smo zajedno. Dok se kuća polako puni mirisima, ja u kuhinji pripremam domaći sok od višanja, onaj mirisni što nas odmah vrati u djetinjstvo. Pripremali bismo ga u plastičnim flašama i sa drvenim malim oljuštenim štapovima, tek odsječenim, gnječili bismo višnje kroz uski otvor. Na šporetu se krčkao dio kurbanskog mesa koje sam stavila u rernu na pečenje. Pripremila sam burek, a u sve to ću dodati i jednostavnu, ali neizostavnu krompir salatu. Naravno za kraj tu je i kraljica svakog Bajrama, divna slatka sočna baklava. U međuvremenu Armin se upravo vratio sa sinom nakon što su obavili ibadet klanja kurbana. Lica su im ozarena i mirna. Smisao kurbana je mnogo više od samog čina. To je naša žrtva protkana iskrenim nijetom, da se tim dijelom približimo našem stvoritelju. Ipak, ne možemo da ne primijetimo svakog Bajrama nas okahre slike ostataka kurbana bačenih po njivama, u šume, pored puteva, pa čak i u rijeke. Kosti, kože, rogovi, iznutrice, ostavljeni gdje ne pripadaju. Zaboravljamo možda da je kurban ibadet, a kada ne brinemo kako zbrinjavamo ono što od kurbana ostane, taj ibadet gubi svoj smisao. Nekada se kurban kitio, ukrašavao se čime se pokazivala njegova posebnost, važnost, čast koju mu dajemo. Danas, umjesto da čuvamo taj duh poštovanja, stvaramo ružnu sliku o jednom tako svetom činu. Kurban mora biti zbrinut do posljednje sitnice, ne samo zbog nas, nego i zbog naše vjere i slike koju šaljemo drugima. Zato neka svako od nas povede računa, neka ostaci kurbana budu zakopani na dovoljnu dubinu, na mjesto gdje ih životinje ne mogu iskopati, jer to je naša dužnost, to je dio ibadeta. Bajramski dani nisu samo dani radosti, već i dani odgovornosti.
Dajmo sve od sebe da ih ispunimo poštovanjem prema Allahu sallallahu ve teala, prema ljudima i prema prirodi. Kurban dijelimo na 3 dijela. 1/3 zadržimo za našu porodicu, a 2/3 podijelimo tako da jedan dio podijelimo rodbini, prijateljima i komšijama, pa makar oni bili i bogati, a 1/3 podijelimo siromasima. Smaakt goed. Nee, zo, precies. Hier de beurja. Disanje, kašalj i grip. Ljudi malo se kupi to da se... Riječi, sve vezano za pluć. Uređeni. Njom. Ne znam, vidjet ćemo. Nebitno je sve, samo... Pijem na vakom, zaboli me želudac odmah. Nakon što smo u narednim danima obavili bajramske posjete našim roditeljima, u večernjim satima isprobali smo i mamin sok od ruže uz lagani odmor ispod drveta jabuke. Benjamin je bio posebno oduševljen, toliko da mu je nena već narednih dana poklonila još soka. Rekla je kroz smijeh da će naredne godine napraviti puno više, jer smo svi bili oduševljeni tim nježnim mirisnim okusom djetinjstva. Svaki mjesec u godini nosi svoje plodove, a juni je posebno drag, jer tada počinjemo ubirati prve mirisne začine iz našeg vrta. Danas sam ubrala kopar iz naših povišenih gredica, svjež, zelen, pun arome, uz njega i domaću nanu koju sam prenijela iz vrta moje rahmetli svekrve. Nana, poznata i kao metvica ili menta, od davnina se koristi kao lijek i začin. Idealna je za čaj, ali i kao dodatak jelima, posebno mesnim i jelima u divljači.
Kopar s druge strane savršeno ide uz ribu, jaja, krompir, a može se koristiti i kao dekoracija. Ubrala sam danas i malo vlasca kojeg imam tek 2. godinu u svom vrtu. Vlasac je iz porodice luka, a svojim blagim, finim ukusom savršeno upotpunjuje mnoga jela. Priroda nas daruje, samo treba da znamo prepoznati te darove i s ljubavlju ih iskoristiti. Osim što uživamo u mirnim junskim predvečerima, koristimo i za male radove u našem povrtnjaku i cvjetnjaku. Dok Armin postavlja nekoliko motki uz paradajz, ja se posvećujem zalijevanju. Znam, stručnjaci preporučuju jutarnje zalijevanje kako bi se spriječile gljivice i bolesti, ali mi već godinama zalijevamo u predvečerje jer nam tako najviše odgovara. Cvijeće prihranjujem tečnim gnojivom za cvjetajuće biljke, 2 puta sedmično. Povrće hranimo i zalijevamo vodom u kojoj je odstajala kopriva, prirodno i korisno. Najbolje je zalijevati kišnicom ili odstajalom vodom, ali priznajem često koristim i vodu iz česme. Znam da nije idealno, naročito zbog hlora, ali trudim se koliko možemo da biljkama damo ono što im treba.
Našu puzavicu Orlove kandže je napalo gljivično oboljenje, zbog čega sam je prvo malo isjekla i uklonila oboljelo lišće koje je i onako samo opadalo. No u narednim danima sam morala obaviti drastično orezivanje kako bih bila sigurna da sam sanirala bolest za biljku u budućnosti, iako je ona sada širila svoj najljepši opojni miris i privlačila mnoge oprašivače. I tako dan se polako privodi kraju. Tišina se spušta nad naš vrt i cvjetnjak. U zraku se još osjeća miris zalijevane zemlje, miješa se s večernjom svježinom i mirom koji samo priroda može dati. Ovo su trenuci u kojima se sve uspori, trenuci u kojima osjetimo zahvalnost za ono što imamo, za male svakodnevne stvari koje često zaboravimo cijeniti. Na kraju dana važno je kako smo se osjećali dok smo to radili, a ako je bilo mira, truda, ljubavi i iskrenosti, onda je to bio dobar dan.